želim da se zahvalim Paraolimpijskom komitetu Crne Gore i Šahovskom savezu koji su mi omogućili da odem na Rodos, da branim titulu koju sam osvojio prije 4 godine u Kaljariju. Nadam se da ću dostojno reprezentovati svoju zemlju. Mislim da imam izgledne šanse, ako ne da budem opet prvak svijeta, da osvojim neku od medalja. Upoznat sam sa većinom mojih konkurenata, treći sam nosilac na turniru. Mislim da sam i u solidnoj formi, što sam dokazao sad na nedavno završenom prvenstvu svijeta za igrača preko 50 godina. I ako Bog da sreće, kad se vratim sa Rodosa, da ćemo se okupiti da proslavimo još jedan uspjeh.